kratke se pauze, nadam se da ste svi obavili sve što ste imali za obaviti. Ispričavamo se što imamo samo dva ženska WC-a, pa je malo gužva i panika na WC-u. Ovako, mi se skrećemo dalje. Prije nego krenemo dalje, postoji jedna jako važna i bitna informacija sa vaše strane, a to je, ljudi, je li vam dobro? Zašto vam zima 160? Je li vam dobro? Treba vam biti dobro i trebat će nam puno ljubavi s vaše strane sljedećih 10 minuta. A zašto? Zato što ovako slijedi jedan glazbeni dio, imamo glazbenog gosta, a glazbeni gost je moja malenkost. Ali zašto treba puno ljubavi? Zato što smo prijateljica moja i ja ovo probali samo dva put. I ne više tih dva put. Tako da ako ćete vidjeti puno grešaka, zajeba i svih ostalih sitnica ovdje sada na stežu sljedećih 10 minuta, molim vas budite blagonakloni, smijte se greškama, plješite i uživajte u njima, zato što smo toliko nesavršeni i glupi ko stupovi. A prije nego krenemo pjevati i počnemo, ja vas molim jedan veliki aplauz, dobrodošli se za damu koja će prvi puta stupiti na ovu pozornicu, zapravo prvi puta na ikakvu pozornicu uopće, kao moj prateća gitara, ima najljepšu plavu gitaru na svijetu. Dame i gospodine, jedan veliki aplauz, Maja Dragosavac! Ona će malo učinjati pjeva da ja ne sjedem intonaciju. Jer ja to uvijek sjedem, pa onda ono. Vi svi koji ste određene pjesme čuli, da pače slobodno možete pjevati s nama i to sve. Šta mi se vidi? Ne mi se vidi. Aha, čekaj, ali ja moram te vidjeti. Maja, poludi! Maja! Izgleda ko Nick Cave u mlađim danima. Da, dakle, prva pjesmica koju ćemo pjevati za vas večeras je posvećena našem dragom premijeru. S obzirom da se cijeli svijet sprda s njime, bilo je krajnje vrijeme da se mi počnemo sprdat, samo da se malo popijem prije njega. Ma čuča ti mama! Brino! Kaj je Brino? What happened with Christmas? We're all in fear. We're not gonna get